Chloe je već nešto nacrtala. Da, odlučila sam da želim kolačiće. Djedica je spreman. Sestra Mija kao i obično. Ali kuhar će sigurno pokazati najvišu klasu. Već znam gdje početi. Prvo, treba razvaljati ovo ukusno tanko tijesto. Savršen oblik i debljina. Sada ostaje samo izrezati potrebne oblike. Imat ću oblik kolačića baš onako kako mala Chloe želi. Gotovo! Kalupi se mogu vratiti, a sada pažljivo, nježno položiti pločice na lim za pečenje. Sad mogu staviti u pečnicu da se peku. Pažljivo pratiti temperaturu pečnice i kolačići su gotovi. Sad su spremni ukusni kolačići za vašu pažnju. A što si uspio napraviti? O, podijelio sam tijesto na jednake dijelove. Želim napraviti kekse sa Skittlesima. O, hvala djede, stavili smo slatkiše na tijesto. O, sada je prekrasno obojeno. Sjajno. Sada mogu pomiješati cijelo tijesto i razvaljati ga. Baš tako. Teško je. Ali sada trebam okrugli oblik. Ne. Zaglavio sam. Hvala. Da, uklonimo sav nepotrebni tijesto i dodamo još slatkiša. Protresite ga i pečemo u pečnici. Uho! Nadam se da se ovo može popraviti. Već počinjem sastavljati svoju kućicu od medenjaka. Nekoliko detalja tu i tamo. Krema nikad neće biti suvišna. Znam da ovdje definitivno nema dovoljno marshmallova, ali bit će savršen dodatak dekoru. Pogledaj to, savršeno. Sada posipamo sve šećerom u prahu da izgleda kao snijeg. I stavimo medenjaka. Savršeno. I ja sam nešto smislio. Nedavno sam nacrtao nove dijagrame svemirskog broda, ali nisam imao vremena napraviti maketu. Mislim da je ovo sjajna prilika. U redu. Sada bi sve trebalo biti savršeno kako je izračunato. U redu, odlično. Sada pecimo... Kad barem nisam pojeo materijal za maketu sam. Sada sastavimo svemirsku raketu i dodajemo nekoliko detalja. Odlično. Ulij sav čokoladni sirup na vrh. Da, izgleda prekrasno. A sada trenutak univerzalne sigurnosti. U redu, spremni? Ne brini, vjerojatno te to neće ni na koji način utjecati. Ali sada ću raditi s posebno toksičnim slatkišima, zato moraš biti izuzetno oprezan. Moji omiljeni toksični kiseli bomboni. Jednostavno ih nisam imao dovoljno. Obožavam ih. Sve je kiselo. Nadam se da će se i mojoj unuci Chloe svidjeti. Moja čokoladna kisela raketa je spremna. Mama! Wow, kako cool! Želim sve probati, ali počinjem s ovom cool raketom. Pogledaj kako je smiješna. Marmelada i čokolada. Kiseli bomboni. Dobro, idemo dalje. Što je ovo? Seko. Ne ide to tako. Ali što je kuhar pripremio? Keks kao u mom crtežu. Kolačić od džumbira je tako ukusan. Sada pojedimo kuću. Kako je ukusna. Kuća s malim čovjekom od kuhara pobjeđuje. Da, pobjeda je moja. Znala sam da sam najbolja. Dečki! Beba pokazuje crtež. Bubanj. Želim tjesteninu. Kuhar jedva čeka započeti. Djed je izvadio alate, a sestra je spremna. Onda idemo. Potrebno je uliti tjesteninu u šalicu. Ulij vodu i dodaj malo sira koji se rasteže. Wow. Da, samo malo. Ali dodat ćemo još. Sve je moguće s ovim sirom. Tako je ukusan. Ostružem ga na ovom ribežu i stavim u rezance. Poslati ćemo bombu od sira i tjestenine u mikrovalnu. A sada samo trebamo gledati i sliniti na rastopljeni sir. Spremno! Wow, kako fino miriše. Spreman sam. Bako, pripremi svoje. U redu. Da. Ovo je nevjerojatno sjajna ideja. U redu, sada ćemo otopiti Skittles u svakoj od mojih kutija. Nakon toga stavili smo cijev unutra i usisali tekućinu iz tikvica u njih. Super.
ohladimo. Prekrasno! Palo mi je na pamet napraviti špagete s okusom Skittlesa. Sad ću sve staviti na tanjur, dodati kiseli bombon i džem. Savršeno, spremna sam. A Mia je spremna. Jesi li ti, šefe? U redu, odmah ću početi. S eksperimentalnom tjesteninom beba će sigurno ostati gladna. Moram napraviti najbolju tjesteninu u životu. Prelij kupus kipućom vodom i kuhaj. Odlično! Kupus je dao svoju boju pa nam više nije potreban. Umoči špagete unutra. Kuhaj i stavi na tanjur. Da. Vau! Ukrasite sa začinskim biljem, limunom i malo sira. Odlično. Pustimo Chloe da proba. Vau. Idemo. Wow. Ovdje ima toliko ukusnih stvari. Želim početi s ovom tjesteninom. S mojim omiljenim sirom. Tako si rasto. Pogledaj kako se razvlači. Tako ukusno, Mia. Sjajna si. Što je ovdje? Limun? Mislim da ga samo iscijedim na tjesteninu. Wow, kako prekrasno. Moram to hitno probat. Ima okus kupusa. Kako odvratno. A što je ovo? Kako neobično. Ne, to je odvratno. Preslatko je. Mia, pobjedila si. Čestitam na prvoj pobjedi. Idemo dalje. Oko, pazi. Chloe je nešto smislila. Da, želim koktel. Onda znam čime te mogu iznenaditi. I ja također. Ja sam jedini koji ovdje iznenađuje. Ne znam kako napraviti ove tvoje koktele, ali svakako razumijem nešto o kemiji. Sada ćemo napraviti koktel od moje unuke. Dodaj malo ulja i aspirina u otopinu. Da, ovdje moraš biti oprezan. Osjećam se pomalo kao čarobnjak. Moj koktel je spreman. Jupi. Samo još malo slamke unutra. To je to. Onda je moj red. Umokri čašu u sirup, zatim u šarene mrvice. Odlično. Dodaj malo sirupa od jagode i leda unutra. Tako je ukusno. I hladno. U redu. Sada trebamo uliti malo soka. Zapravo Fanta. Malo kiselog bombona nikad ne škodi. I naravno kiseli džem. Ukrasiti sve lizalicama i gotov sam. Odlično. Hvala, djede. Sada ću ti pokazati visoku kuhinju. Trebam malo soka od cikle. Ulijevamo ga u okrugli kalup i šaljemo u zamrzivač. Boja je baš savršena. Neka se smrzne na neko vrijeme. Samo sjedimo ovdje i čekamo. Spremno je. Izvadit ću ga. Sljedeće. Trebat će mi grančica mirisnog ružmarina. Ali da bi nam dao svoj miris, trebamo dodati malo sjaja. Dodajte zdjelu cikle i ulite sodu te sve ukrasite ciklom na ražnjiću. Izgleda tako fantastično. Gotovo! Spreman sam. Wow, kakva ljepota. I izgleda pomalo zastrašujuće. Nadam se da se nakon ovog koktela neću pretvoriti u žabu. Strašno, odvratno, djede. Što je ovdje? Nekakva trava? A ovo su slatkiši, pretpostavljam. Cikla? Fuj. Je li koktel uopće ukusan? Pa u redu je. A što je ovo ovdje? Vau, koktel je tako svijetao. Želim ga sada probati. Vau, nevjerojatno je ukusan. A ove bombone i lizalice su također ukusne. Mia, opet si pobjednica. Jupi! Što? Ozbiljno? Opet sam pobjedila. Ura! Što mala Chloe želi za ovaj krug? Pokaži svoju kreaciju. Želim salatu. Mislim da će se svi snaći i poslužiti najukusnije salate na svijetu. Krenimo
pala mi je genijalna ideja. Sada sami uzgojimo našu salatu, trebam samo malo sjemena i malo vode. Najteže je ostalo čekati. U redu? Što radiš, djede? Savršeno. Ja sam izvrstan vrtlar, zar ne? U redu, sada ću odrezat malo svježe salate. Savršen. Stavimo to na tanjur i dodajmo malo bageta. Želim napraviti pravu sliku salate, pa dodajemo moje omiljene grah. Bit će vulkan, a ovdje će biti neki dinosauri. Da. Gledaj. Kao da smo u 2. stoljeću. Hura. Sada mogu početi. Sada ćemo nasjeckati ukusno povrće za salatu i nećemo zaboraviti mrkvu. Ali nisi mislio da ću napraviti super ukusnu povrtnu salatu, zar ne? Također, želim napraviti remek dijelo, kao što to obično radi kuhar. Želim napraviti salatu s poslasticama za pse. Pogledaj kako je slatko. Definitivno ću biti najbolji ovdje. Izreži avokado. Izvadit ćemo rupu unutra žlicom i izrezati na kriške. Zatim ćemo staviti krastavac pod nož. Ispunit će svoju pravu svrhu kao krastavac i bit će pojeden. Dakle, stavimo svo povrće na tanjur i dodamo malo zelenog umaka. Malo octa i zelja neće škoditi. Bit će lijepo. Da. Pokušajmo. Kako sve izgleda super. Je li to dinosaur? Kako slatko! Ne mogu to pojesti, ali ovo mogu. Nije impresivno. Što je ovdje? Vau, želim te naušnice. Tako slatke. Ima okus povrća, ali izgleda baš super. I ovdje je sve bilo super zeleno. Probajmo. Avokado s malo zelenog umaka. Ne okusio dobro. Odvratno. Moja sestra pobjeđuje. Bra. Jupi! 3. put. O, mama, kupi mi čokoladicu. O, tko tamo diže buku? Tek je 2 sata popodne. O, čekaj malo. Je li napokon 31. listopada? To znači da je vrijeme za noć vještica i šale na sestru. A prva šala bit će bacanje lopte u bijelu plahtu. Ne zaboravimo na strašno lice. Kako ide? Jesi li uplašen, plašena? Onda idemo dalje. Moramo biti vrlo, vrlo tihi. Bu! I evo moje sestre kako spava. Možemo objesiti duha točno iznad njezine glave da se jako prestraši zbog toga. Nakon duha obratit će pažnju na svoje ruke, a tamo su jezive horor rukavice. Htjeće ustati i boriti se sa mnom, ali neće daleko ako su ispod nje okrugle noge. Sljedeći je najcool dio, zelena sluz na tanjuru. Past će licem ravno u to. Bit će mega smiješno. I sada završni dodir. Zid od cigle uz prolaz. Idemo vidjeti što će se dogoditi. O, kakvo ugodno jutro! O, Bože! Kakvo je to čudovište! O, ne! Sve rukavice. U redu, nema veze. Oh, padam. O, to je definitivno Ben. Fuj! Nadam se da nije slina. To je to, Bene. U nevolji si. Dolazim. Što je ovo? Oh, ovdje je nekad bio put. Oh, to je samo tapeta. Dobro jutro, Seko. Sretan Halloween. O, jesi li loše raspoložena? Kakva sjajna predstava. Ne mogu skrenuti pogled. Trebali bismo nešto za doručak. Mlijeko. I zapravo imamo žitarice za doručak. Super! Ali Jane je toliko gledala ovu emisiju da mogu izvesti šalu. Ulićemo sve slatke pahuljice na moj tanjur, a za svoju sestru imam nešto zanimljivije. Odvratne crve, ulićemo sve u praznu kutiju za pahuljice i dati Jane da proba. Nadam se da će joj se svidjeti ovaj doručak. Pa, to je to.
Možemo poslužiti. Hej, Seko, sve sam ti pripremio ovdje. Evo, zdjelice, mlijeko i žitarice i žlica. Dobar tek, Seko. O, kako je to simpatično, brate. Hvala. Upravo sam gledao cool emisiju. Gledam je cijelo jutro i ne mogu prestati. Još nisam doručkovao, a volim pahuljice s mlijekom. Oh, ispada da sam stvarno gladan. Tako divan miris. Fuj, kakva odvratna stvar. Ben! Ha, jela si crve za doručak. Zvaću te ljubiteljicom crva. Došao sam na super ideju kako da prevarim brata. Napravit ćemo lažni stol s crnim stolnjakom i rupom za lice. Stavit ćemo kokice na vrh i napraviti strašnu šminku. Oh, da. I sada ga možemo preplašiti. Vau, cijela kanta kokica. Super, idemo jesti. Ha, prijatelju, o, izgleda sumnjivo, ali kokice izgledaju ukusno. Ah, kakvo me to čudovište ugrizlo. Ja sam čudovište od kokica. Ne možeš ih jesti. O, nemoj me jesti. Pa, smislio sam super novu ideju za podvalu. Lažna ruka mi je nedavno stigla, a Jane upravo ukrašava sobu za noć vještica. Bilo bi smiješno ako slučajno izbušim svoju ruku. Samo trebamo staviti lažnu ruku. Ajno. Super! Idem pomoći svojoj sestri. Jane, što radiš? Dopusti mi da ti pomognem. Upravo sam donio svoj alat sa sobom. Idem bušit rupe u zidu za čavle. Što se događa? Moja ruka! Probio sam ruku. O, ne! Je li ovo stvarno Benova ruka? O, ovo je lažna. Nije loš u podvalama, ali ja imam puno bolju ideju. Sad ću ga prevariti s lažnim mozgom. Trebam krvave zavoje za to i malo krvi. Umočit ćemo to i idemo na to. Zašto je Wednesday izvukla nož? O, Bože! Gledanje horor filmova noću je loša ideja. O, Jane, jesi li došla gledati film? O, moje omiljene čips. Što? Hej, daj mi malo čipsa. Što se događa? O, Jane, tvoj mozak. Da, hajde, trči. I dobio sam novu ideju za šalu s bratom Benom. Izrezat ću strašno lice na bundevi koje će ga sigurno prestrašiti. Ovo će biti oči. A sada usta. Odlično. Trebamo staviti svijeću unutra i gotovo. Našeg čudovište od bundeve potrebno je staviti ispod Benovog kreveta. Iz tame njegovo lice djeluje još strašnije. Ali to nije dovoljno. Potrebno je ostaviti tragove krvi kao da se čudovište sakrilo ispod njegovog kreveta. A sada moramo pobjeći prije nego Ben dođe. Moja omiljena pjesma svira. Da, ovo je moj omiljeni trenutak. Juhu! Što su ovo otisci stopala? Gdje je vode? Ispod mog kreveta. Uplašena sam. Što je ispod? Ja sam čudovište.